Dobro večer, вие сте с новините на телевизия Цариброд. Днес е понеделник, 20 март, последния ден от астрономическата зима. В началото водещите теми. В петък ще заседава Общинският съвет Цариброд, в дневния ред и актуализацията на бюджета. В Сърбия днес се отбелязва Националния ден за борба с рака на гърдата. Днес е Световен ден на театъра за деца и млади. Балкански в събота в 17-тия кръг на първенството в зона Исток се наложи над Брод Ремонт Кладово. До вечера в 22 часа и 24 минути настъпва пролета. Предимно облачно от средата на деня с дъжд и с температура до 16 градуса ще е времето утре в Цариброд. За петък е насрочена редовна сесия на Общинския съвет Цариброд с 24 точки в дневния ред. Съветниците ще разгледат проекторешението за актуализация на бюджета на Община Цариброд за тази година и проекторешението за изработка на подробен план за регулация на реконструкцията на участъка от държавен път номер 223 на територията на Община Цариброд от Звонце до Поганово. В дневния ред, между другото, са и разглеждане и приемане на отчета за работа на Общинската администрация на Община Цариброд за 2022 година, както и на отчетите за работа и финансовите отчети за миналата година на бюджетните бенефициенти, на Историческия архив Пирот и на Регионалното депо Пирот. Ще бъдат разгледани и проекторешенията за прекратяване длъжността директор на Културния център Цариброд и назначаване на временно изпълняващ длъжността директор на тази институция. Сесията ще се проведе от 10 часа с предаване на живо по радиотелевизия Цариброд. Смята се, че в Сърбия за година има приблизително 4600 новооткрити случая, а жените, които умират от рак на гърдата, са една трета от тази бройка. Ако се открие на време, заболяването е напълно лечимо, поради което профилактичните прегледи са от голямо значение. Brojnim aktivnostima u Srbiji se danas obeležava Nacionalni dan borbe protiv raka dojke, čime se skreće pažnja javnosti na rasprostranjenost bolesti i na podizanje svesti žena o značaju preventivnih pregleda u ranom otkrivanju bolesti. Karcinom dojke je jedno od najčešćih malignih oboljenja u Srbiji i u svetu kod žena, rekla je u izjavi za radioteleviziju Caribrod primarius dr. Đerđi Šarić, predsednik Nacionalne asocijacije lečenih od raka. Procenjuje se da u Srbiji godišnje ima 4600 novo otkrivenih slučajeva, a broj žena koja umre od raka dojke je trećina od ovog broja. Kada se bolest otkrije, i leči na vreme, u ranim fazama potpuno je moguće izlečivost. Međutim, još uvek se žene ne kontrolišu redovno i ne otkrivaju bolest na vreme. One natipaju promenu, ali one čekaju da promena sama od sebe prođe. To ponekad zaborave i prođe i godinu, dve dana da od početka kada su primetile promene dođu lekaru i to nekada bude i do veličine od 5 cm tumora koji kad je već tako velik da metastaze i u pazuh i u druge organe. Mnogo nam je opasno kad metastazira u jetru, u pluća, u kosti, pa čak ponekad i u mozak. Znači, vrlo je važno da se promjena otkrije kada se još ne može napipati. Zato je jako bitno ići redovno na mamografiju i ultrazvuk. Jako je važno da svaka žena bude samosvesna i navikne da redovno ide na kontrole, ističe dr. Šarić. Redovno ići na kontrole, a i ne plašiti se ako se bolest otkrije. Ako je na vreme otkrivena, potpuno je izlečiva. Ako je već negde malo veća bolest, ali je u nivou dojke, onda postoje lekovi kojima se može suzbiti da se bolest ne proširi. Psihološka podrška pacijentima obolelim od raka je veoma važna. Nažalost, još uvek nije sistemski rešeno da svakom pacijentu bude dostupna psihološka podrška u ustanovi. Ima medicinsku ustanovu, ali mu nedostaje ta neka duhovna, duševna podrška koja bi mu pomogla da se vrati u normalan život i porodica i pacijent. U okviru Nacionalne asocijacije lečenih od raka koju vodim postoji za sada 13 udruženja, uskoro će biti 16 udruženja. Jedno od takvih udruženja je i fondacija Zamisli život iz Dimitrovgrada.
Fondacija Zamisli život iz Dimitrovgrada je vrlo vredna i jako smo zahvalni našoj Tijani što sarađuje sa nama, što učestvuje na videokonferencijama, što uči i sve ono što nauči prenosi ženama lečenim od raka u Dimitrovgradu. Od velike važnosti svakako je odnos celokupne zajednice prema obolelim osobama, a posebno odnos pojedinaca. Jedna od naših deviza je osvrni se oko sebe, nekom treba tvoja pažnja, posebno na ovaj dan, zato što mnogi ljudi i kad znaju da je neko u njihovom okruženju bolestan, oni ga zaobilaze, neprijatno im je da ga posete, neprijatno je da pitaju, a u stvari to najviše treba toj osobi, da pitaju, da pomognu, da vide da li treba nešto doneti, da li treba pomoći odvesti pacijenta na terapiju. Nekad je to i 100 km daleko da se ide kod lekara i to su vrlo dragocene pomoći. Prateći preporuke Svetske zdravstvene organizacije i iskustva evropskih zemalja, u Srbiji je krajem 2012. godine pokrenut program organizovanog skrininga raka dojke koji ima za cilj smanjenje smrtnosti i unapređenje kvaliteta života žena obolelih od ove bolesti. Otkrivanjem raka dojke u ranoj fazi bolesti stvara se mogućnost za njegovo efikasno lečenje. Pravovremenom primenom odgovarajuće savremene terapije i daljim kontinuiranim tretmanom moguće je očuvati zdravlje i značajno unaprediti kvalitet života obolelih žena. Pre spočinjenih dadnina teritorijata na okrega se stanali tri putno-transportni proišestvija s leki materijalni šteti bez postradali, saopštiha od policijskog upravljenja Pirot. Pri putnija kontrolna sočenkam ustanovljavane na narušenija na upravljenje na prevozni sredstva pod vazdejstvijetom na alkohol i psihoaktivni veštestva sa zasečeni 17 vodači pod vazdejstvijetom na alkohol i jedin vodač pod vazdejstvijetom na psihoaktivni veštestva. Всички водачи са отстранени от движението, а двама от тях са задържани. Отдел пътна полиция в Пирот ще продължи с засилен контрол на участниците в движението, за да се подобри състоянието на безопасността на движението. От полицията апелират всички участници в движението да спазват правилата за движение. От 2001 година Международната асоциация на театрални институции и личности АСИТЕЖ отбелязва 20 март като световен ден на театъра за деца и млади, с цел да привлече вниманието на широката публика към театралната култура и изкуство за деца и млади. Добродошли у позорище! Позорище е дивно и уз позорище се много лепше расте. Međunarodna asocijacija ASITEŽ obeležava Svetski dan pozorišta za decu i mlade 20. mart tradicionalnom porukom i posebnim programima kojima ističe važnost pozorišne umetnosti za najmlađe, posebno ove godine dok su još uvek aktuelne pandemijske krize i ratna razaranja. Prema rečima Elizabete Georgijev, književnice i bibliotekarke, suština i zadatak pozorišta za decu je da ih na prvom mestu raduje. Danas kada počinje proleće, pozorišni svet obeležava Svetski dan pozorišta za decu i mlade. Pozorište kao lekoviti način predstavljanja stvarnosti je svakako potreban deci i svakako potreban u tom smislu da deca dožive sreću, da deca dožive radost, da dožive i tugu na jedan drugačiji način kroz igru glumaca ili ako je to i lutkarska neka predstava ili kombinacija lutkarske predstave i obične predstave. Svakako sve se kreće od nekog teksta koji pišu pisci, pa se onda napravi dobra scenografija, pa se to nekako prilagodi deci. Suština i zadatak pozorišta za decu je da raduje decu i u vremenu u kome živimo, pozorište treba da raduje decu i deca što češće treba da odlaze u pozorište, jer na taj način doživljavaju svet drugačije ili imaju hrabrosti da ga pokažu na drugačiji način, da ga dožive na drugačiji način. Ovo je vreme kada su pozorišta i predstave više od svega potrebnika od potvrda da mašta može da pobedi strah, kada hrabrost i uverenje umetnika koji stvaraju pozorište i predstave za mladu publiku mogu da pomognu da se stvori prostor za oslobađanje i izražavanje radosti dece i mladih. Elizabeta Georgijev je dobitnica nagrade Selimir V. Milosavljević za sveukupni doprinos i izuzetno zalaganje u oblasti dramske umetnosti namenjene deci i mladima. Kako kaže, ona scenu gleda dečijim očima. Ja volim pozorište, a počela sam da pišem
dramske tekstove za decu tako što smo jednostavno svi zajedno smišljali priče, pa ja sam ja imala zadatak da to pretočim u tekst. Tako da ja sam gledala scenu kroz oči dece. Suština cele te priče mog stvaralaštva za decu, pozorišnog stvaralaštva za decu, jeste jedno veliko drugarstvo koje je vlada između mene kao autora i dece kao publike ili aktera tih pozorišnih predstava. Ono što se vidi na sceni je naša priča i naša priča je najbolja, najlepša, najinteresantnija i zbog toga publika tako prihvati, tako reaguje. Deca su definitivno najiskrenija i najsurovija publika jer oni kažu ono što misle i zadatak onih koji spremaju predstavu i koji su na sceni i koji imaju zadatak u organizaciji predstave je još veći i još odgovorni kada pre sobom imaju za publiku decu. Na Svetski dan pozorišta za decu i mlade, hiljade teatara i glumaca okupljenih u više od 85 nacionalnih ASITEŠ centara u svetu čita poruke uvaženih umetnika i kroz posebno pripremljene programe skreće pažnju javnosti ka pozorišnoj umetnosti za decu i mlade i na značaj pozorišne kulture u odrastanju, obrazovanju i vaspitanju novih generacija. Naroden teatar Ivan Vazov Sofija predstavlja spektakala O ti ko ja to i da si od Mirela Ivanova. Liričan kolaž za ljubovta po stihove, pisma i spomeni na Ivan Vazov. Režisjor Bojka Velkova. Srijada 22. mart 19.30 časov salona na Kulturnija centar Caribrod. Билети в дења на представлењето од 10 до 14 часа и 1 час пред началото. Народен театар Иван Вазов в Цариброд. Заповядајте на театар. Петија крг од баражите за оцелјаване в Прва мршка регионална лига Исток, царибродските баскетболисти в събота в Ниш бяха победени од отбора на ОКК Юниор с резултат 86-81 точки. След този кръг царибродчаните са на второ място в групата с 8 победи и 3 загуби, а в следващия кръг приемат третокласирания Радан Лебане, което е с 2 победи по-малко. 17-тия кръг от първенството на зона Исток футболистите на Балкански победиха в събота на спортен комплекс Парк отбора на Бродо Ремонт Кладово с 3-1. Царибродския клуб се представи без трима титуляри. Iako lišen pomoći trojice standardnih prvotimaca, Balkanski je susret protiv ekipe iz Kladova dobio ubedljivo. Prvi koji je zatresao mrežu protivničkog tima i postigao jedini gol u prvom poluvremenu bio je Nikola Ćirić. Oba pogotka za domaće u drugom poluvremenu postigao je Davor Petrov, dok su gosti jednom bili precizni pred sam kraj utakmice. Trener Balkanskog Nebojša Rangelov pohvalio je gostujući tim koji se pokazao kao dobar rival. Imao sam priliku da gledam neke detalje sa utakmice Brodoremonta koje su odigrali u okviru prvog kola ovog prolećnog dela protiv lidera na tabeli Đerdapa i video da se radi o jednoj sasvim novoj ekipi koja definitivno zna da igra fudbal, koja zna da se nadigrava sa protivnikom, što je na kraju krajeva danas i pokazala. U prvom poluvremenu smo bili ravnopravni, čak je naš današnji protivnik, moram priznati, imao i izglednije prilike i na našu sreću rezultat je bio sve do nadoknade prvog minuta. Prvog poluvremena bio 0-0 kada smo postigli pogodak i to nas je malo podiglo da u drugom poluvremenu budemo konkretni i mirniji na pasu i lopti. Iz jedne takve igre smo došli do dva naredna potka i onda je već bilo stvar rutine, mada smo načinili jednu grešku pred kraju utakmice, ali dobro, stvar je što se desilo na rezultatu 3-0. Imali smo dosta kadrovskih problema pred sam početak utakmice. I Saša Vasov je izostao iz današnjeg sastava, međutim na kraju je sve ispalo onako kako treba. Nakon ovog kola dimitrovgradski fudbaleri su treći na tabeli sa 35 osvojenih bodova. U subotu 25. marta Balkanski će gostovati u Sokobanji domaćoj ekipi Ozrena koja se trenutno nalazi na začelju tabele sa 6 osvojenih bodova. Шестија крг од плейофите на втора лига за мъже по тенисна маса, одборот на Цариброд в събота в Босилеград спечели победа над одбора на домашните Младост с резултат 4-0.
Две победи за Цари Бродчаните извојува Радослав Котев, по една Христо Христов и Александар Соколов. В следващия кръг отборът на Цари Брод през идния уикенд ще гостува на Раднички Пирот. В последния кръг от първенството на регионалната лига Ниш, вторият отбор на клуба по тенис на маса Цари Брод през миналия уикенд в залата на спортен комплекс Парк надигра отбора на Росоля 016 от Власотинце с резултат 4-3. Младият Цари Бродски отбор завърши на седмо място сред 8 отбора в първенството на регионалната лига. Срещите от 13-тия кръг на първенството в междуокръжна волейболна лига Ниш за момичета младша и старша възрасти и двата отбора на волейболен клуб Цари Брод вчера в залата на спортен комплекс Парк претърпяха загуби с 3-0 гейма от връзничките си от Пирос и Пирот. Тази вечер точно в 22 часа и 24 минути настъпва пролета. А в същото време за жителите на южното земно полукълбо настъпва есента. Най-хубавият според мнозина сезон в годината ще продължи до 21 юни, когато започва лятото. Това означава, че пролета ще продължи малко повече от 92 дни. Тази година към лятното часово време ще преминем в неделя, 26 март, когато ще преместим стрелките на часовниците си с един час напред. А утре времето ще е облачно, от средата на деня с дъжд. Гледаме подробностите. Утре времето ще е променливо до значително облачно с дъжд, като се очаква в по-голямата част на страната до вечерта валежите да спрат и облачността да намалее. Вятърът ще е до умерен по планините и в източните райони временно силен от северозапад. Минималните температури сутринта ще се движат между 4 и 10, максималните от 15 до 19 градуса. В Цари Брод утре ще е облачно от средата на деня с дъжд. Вятърът ще е до умерен, северен и северозападен. Минималната очаквана температура 7, максималната 16 градуса. В сряда ще е слънчево с температури между 15 и 20 градуса. Слънчево и още по-топло ще е и в четвъртък и петък, само на север ще има променлива облачност. Максималните температури ще са между 19 и 24 градуса. Такова ще е времето, сега още веднъж водещите теми. В петък ще заседава Общинският съвет Цари Брод, в дневния ред и актуализацията на бюджета. В Сърбия днес се отбелязва Националния ден за борба с рака на гърдата. Днес е Световен ден на театъра за деца и млади. Балкански в събота в 17-тия кръг на първенството в зона Исток се наложи над Бродо Ремонт Кладово. До вечера в 22 часа и 24 минути настъпва пролета. Предимно облачно от средата на деня с дъжд и с температура до 16 градуса ще е времето утре в Цари Брод. Такива бяха новините на телевизия Цари Брод за 20 март. Хубава вечер ви желая!